Dobrodošli na Sorci, hvala lijepo za izdvojeno vrijeme. Hvala što ste pozvali. Ljudmila ili Mila? I tako, i tako. I jedno i drugo? Jedno i drugo. Prvo, to je moje puno ime koje je meni dato po rođenju upisano u pasoš, a Mila meni zove već godinama još u Rusiji, to je nekako skraćenica mog imena. Kako vas zovu u Sarajevu? Mila. Otkud Mila u Sarajevu? Došla sam ovdje zato što čovjek kojeg sam srela i kojeg sam zavolila, upravo bio iz Sarajeva. Mila je Ruskinja. Jeste. Koja je doselila u Sarajevo zbog ljubavi. Zbog iste te činjenice je i promijenila vjeru, način života, shvatanja i mnogo toga. Pa možda nije sve tako. Nisam se baš odrekla svega, jel? A nije, nego često susrećem se s mišljenjem da sam vjeru promijenila za supruga. U stvari to nije bilo za njega. Možda je zbog njega, jer upravo kroz njega sam upoznavala islam. Ali stojim još uvijek iza toga da je islam kao vjera je nešto jedno, a muslimani kao osobe nešto drugo. I ne možeš kroz ljudi gledati vjeru. Zato što je vjera nešto čisto, a ljudi kao sami po sebi nisu nekad čiste. Tako da, kroz supruga sam upoznala islam da, i osjetila sam ljubav prema islamu, ali nisam promijenila vjeru za nekoga. Nastavit ćemo o toj tematici, ali hajde da prije toga kažemo o toj ljubavnoj priči između vas i Nedima koja vas je natjerala da doselite u Sarajevo. Dakle, gdje ste se upoznali, kako i otkud ta odluka da napustite svoju zemlju i dođete u Bosnu i Hercegovinu? To nije bilo tako jednostavno. upoznali smo se na putovanju. Ja sam putovala sa svojom majkom, on isto sa čitavom svojom porodicom, sa majkom, sestrom, bratom. I kad smo se upoznali, to je možda bilo dan, dva, sam razmijenili mailove i možda pola godine nismo se nikako ni komunicirali. Kad poslije pola godine možda preko e-maila kao prijatelji počeli smo komunicirati. Ništa, kako si, šta radiš, kako je vrijeme kod vas, šta ima i tako dalje. Komunicirali smo naravno na engleskom jeziku, bosanski nisam još tad poznavala. Nekako kroz to online prijateljstvo sve više i više upoznavali smo jedno drugo, to možda trajalo možda godinu i po dvije. Kad poslije doticali smo različitih tema, to su išlo sve dublje u smislu širokih tema, ne znam, o prijateljstvu, o ljubavi, o politici, o vjeri. jer meni Nedim rekao da je on musliman. A meni je bilo to, ne mogu reći zanimljivo, nego sam kako radoznala osoba, pa meni je bilo interesantno. Ja sam čula sam da je u islamu, ne znam, dozvoljen udariti ženu i nešto tako. Pa on meni to objašnjavao, neki hadisi, neke ajete, neke stvari o islamu, on meni objašnjavao i meni to bilo interesantno. Pa doticali smo tema i ne znam, nekih opštih, ne znam, kažem to, politike, prijateljstva, djeci i tako dalje. I kako smo sve više i više komunicirali, ta ljubav, ti osjećaj između nas sve više poboljšali. I kad poslije tog određenog vremena on meni je predložio da ja sam li spremna da dođem u Sarajevo da živim. A u stvari to je bila teška odluka zato što nisam znala ni gdje idem. Nisam nikad bila u Sarajevu, niti, kako da kažem, nisam poznavala sam ga kao osobu, ali opet tu je bilo određeni strah jedno komunicirati ovako, možda i svaki dan, ali preko interneta, a drugo živjeti u jednoj kući zajednici nekoj porodičnoj. Tu je bilo naravno nekih strahova, međutim, Nedim od samog početka naše komunikacije dao meni neku sigurnost potpunu da ja šta god se desi, ja mogu polagati na njega da on uvijek bude taj čvrsti zid na koji ja mogu se osloniti. Meni upravo
pružao podršku i kad sam imala nekih problema na poslu, ne znam, sa nekim se posvađam ili moram išla neki težak razgovor sa svojom šeficom, nešto tako. I bila sam dosta sigurna, to je naravno bilo pripreme. 2 mjeseca prije što sam došla u Sarajevo, ja počela učiti bosanski jezik, naučila sam abecedu, čučešće, ali kad sam došla u Sarajevo, skontala da ništa ne znam, jer kad svi odjednom počnu pričati, to je samo za mene bilo kao šum mora. Ja sedim u društvu, ja ništa ne razumijem ko šta priča, ali kroz vrijeme i možda je prošao mjesec dana kad sam bila ovdje u Sarajevu i komunicirala sam sa svima na engleskom jeziku. I poslije mjesec dana, samo jedno ujutro, meni nedjem kaže, ne razumijem engleski, pričaj bosanski. A prva moja rečenica, ja se sjećam koju sam svjesno rekla na bosanskom jeziku, ovako razmišljala, ja bila, otvori prozor. Išli smo u autu, ja sam, pošto već za mjesec dana ja sam već neke riječi čula i zapamtila, jeste, i naravno, to je bilo teško, puno grešaka sam imala, ali on veoma strpljivo meni ispravljao. I tako, uz njegovu pomoć, ja sam dovoljno brzo počela komunicirati na bosanskom jeziku. Kroz možda 3-4 mjeseca ja počela čitati prvu knjigu na bosanskom jeziku i to je bilo isto ovako, što znači ovo? Što znači ovo rečenica? Stalno sam ga pitala za svaku rečenicu koju prvi put susrećem, što znači? Kroz 6 mjeseci sam krenula na prve predavanja na bosanskom jeziku i evo, možda poslije 5 godina odlučila sam se da, u stvari 4 godine kad sam bila ovdje u Sarajevu, na magistarski sam upisala, isto na bosanskom jeziku, tako da nije bilo lako, ali sve moguće. Savladali ste jezik, upoznali ste grad, upoznali ste mnoge ljude i napravili ste, pored te ljubavne priče, napravili ste i neku egzistencijalnu, poslovnu priču. Vi također vodite nekoliko projekata vrlo uspješnih, a Nedim također u svojoj nekoj kategoriji. Ispričajte nam nešto i o tome. Jeste, upravo nekako se tako desilo da čim sam ja došla u Sarajevo ovdje prije 6 godina, odmah sa Nedimom bila sam u svim poslovima. Ja nekako, to je bila moja želja da ja što brže postanem samostalna, a zato trebalo naučiti jezik, nešto raditi, tako dalje, tako dalje. Tako kroz 2 mjeseca, kad sam došla u Sarajevo, Nedim i njegovo porodico otvarali jedan objekat na katedrali, to je bila slasičarna, i ja počela tamo raditi. Opet kroz rad naučila brže jezik i nekako sa njim uvijek sam bila pored njega i u svim poslovima i tako u neki moment taj posao kafe slasičarne preuzeli njegova majka i sestra, a mi smo odvojili se, krenuli nekim svojim putem, pošto je moj suprug završio fakultet sporta, DIF, ovdje u Sarajevu prije ne znam koliko godina. Nećemo sada godinama. Sport je nešto što je, bio on prvak Bosne i Hercegovine u kickboksu. Sport je nešto što ga ispunjava, što on puno voli. I pružila se prilika da on otvori jedan objekat fitness klub, gdje bi odvijali se grupni treningi, i ako to se krenulo sa pravo nekim malim brojem članova, bilo 6 članova, to bili prijatelji i komšije, već za godinu dana to se naraslo u neki ovako ozbiljni objekat od 100-150 članova. I u tom poslu sam opet bila pored njega, naravno i kao podrška, kao supruga, ja sam vjerovala u njega od početka, i ako to krenuli smo bukvalno od nule. I kad na fakultetu Sarajevo otvorio se taj master za nutricionizam, nismo ni sumnjali, to moram tamo ići. Iako naša kćerka imala tek 8 mjeseci, nekako sam uklopila tu i majčinstvo i posao i fakultet. I sad upravo nekoliko
projekata koje radimo zajedno, fitness centar sad se proširio, sad imamo dva poslovnih objekta. Novi poslovni objekat ima skoro 1000 kvadrata, tu je puno članova. Hvala Allahu, tu u tome imamo neku sreću. Tu malo zaštopala za bosanski jezik. Radna stranica koju ja pokušavam da održam, Healthy with Mila. To je upravo stranica kroz koju pokušavam ljudima pružiti neke savjete o zdravoj ishrani, recepte i tako dalje. I radim kao savjetovanje o zdravoj ishrani kao nutricionista. Otvorili ste porodicu i neću puno ulaziti u taj dio. Ja vam želim svu sreću i da to bude još uspješnije. I na kraju samo eto da ispričamo, pošto vjerujem da gledatelje nekako od svega najviše zanima zapravo ta priča. Kako ste reagovali kad vam je Nedim kazao ja sam musliman, šta ti misliš o tome, da li bi ti to prihvatila, da li bi ti moj način života prihvatila itd. Je li bilo uopšte to pitanje? Nije bilo to pitanje, nego samo meni kao činjenicu, tako i tačka. Nije bilo upitnik na kraju. Pošto Rusija je mnogo nacionalna država i naravno i broj muslimana, mislim sad zadnje podatke koje sam ja čitala, 17 miliona muslimana. Međutim, ja kroz svoj život nisam nikad imala bliskog, kako bi reći, susreta sa nekom, sa nekim osobom ove vjere. Međutim, naravno, mediji, to je ta ona slika islamofobije koja šire se našom zemljom, stvarala neku negativnu sliku, sve što se priča protiv islama, ali kako ja govorim, kroz našu komunikaciju sve više i više spoznavala sam njega kao osobu i ti pitanja koje sam ja njemu postavljala, on meni nekad na lijep način objašnjavao gdje je istina, gdje je laž, gdje je tako i moja mama više bila zabrinuta za to. Jer upravo ona kao osoba već godinama, ona više opreznije to sve gleda i prva moja vijest kad sam rekla evo, upoznala sam čovjeka i tako je tako sad između nas ta neka ljubav, ona malo prvo bila oprezna. Iako ona uvijek kaže, ono, to je tvoj život, ti odlučiš. Kad oni se upoznali, upravo Nedim bio došao u moj grad gdje sam bila rođena da upozna sa mojom majkom, sa mojim rodbinom, kao zaprosi mene. I kad on ušao na vrata, mamu ovako ga gledao, oprezno. Međutim, bukvalno, ne znam, ni sat vremena prošao, kad ona ga grli, ljubi, toliko on ima tu čefru, tu energiju lijepu, ona ga zavojila odmah. Tako da nije bilo kakvih pitanja, nego odmah što me Nedim, kad me pitao, bila ja volila da dođem u Sarajevu i da tu udam se za njega, odmah on meni je dao da znanje da u njegovoj kući se prakticira islam i da njegova djeca će biti u islamu. Da ne bi bila, i ja mislim da je to bila fear sa njegove strane, da odmah stavimo svi, upravo kod nas je bili ti duge razgovore, to možda 4 mjeseca prije što sam došla, kada je već bila donesena odluka da ja dolazim u Sarajevo, prije što sam došla. Ti 4 mjeseca je bila neka priprema gdje smo postavljali jedno drugo, možda nekad neugodne pitanja, ali on je pravo bitni za daljnji opstanak naše zajednice. Tako da puno tu diskutovali smo o nekim stvarima. I on mi je rekao da on meni prihvata koje god vjeri ja jeste ono, u smislu pravoslavlja. Da on meni ne može i ne smije naravno tjerati na nešto što ja ne želim. Ali kad sam već došla ovdje i kroz možda neko određeno vrijeme kako sve više kako se više čitalo o islamu, kako slušala predavanje, kako neke stvari sam puštila u dubinu svog srca, sve više sam osjećala tu neku ljubav prema islamu. Tako da
ja sam zahvalna svom suprugu da on meni pružio tu mogućnost da ja kroz njega upoznao vjeru. Jer upravo, ne znam, ja sve smatram da je nas Allah spojio. To naše upoznavanje na putovanju i to je nešto... Cijela ta priča. Jest. A kada ste vi osjetili taj znak? Kada ste negdje u dubini duši osjetili da u islamu ima nešto što vas privlači? Kako ste se osjećali prvi put kad ste ušli u džamiju? Prvi put sam ušla u džamiju bukvalno poslije dva mjeseca kad sam došla u Sarajevo. Možda i ranije, jer sam sa neđom svugdje. Nije, nisam ulazila. Nisam ulazila jer nisam bila prikladno obučena pa nisam smjela ući u džamiju. Međutim, poslije dva mjeseca ili tri mjeseca kad sam došla u Sarajevo, bio je Ramazan i ta 27. noć kad puno ljudi se okupljava u džamijama i puno omladine i ja sam nedjeljama pitala da li ja mogu ići s tobom. I naravno, jedna naša prijateljica pomogla meni da ja fino se obučem. I ja odmah sa prve godine, to je kod nas postala neka tradicija da za 27. noć mi zajedno idemo u džamiju. Naravno, ja nisam klanjala, ja sam sjedila po strani. Meni nekako bila ta lijepa atmosfera, to, ne znam, kod mene porodica, ja imam mamu, ja imam sestru, otac mi je preselio, međutim, kod nas nikad nije bilo nekih velikih okupljanja, neko, ne znam, to je veliko, u porodicu u velikom smislu. I kad sam ja bila u džami, u 27. noć za Ramazan, to je pravo neki lijepi osjećaj da je sve to braće i sestre, razumijete? I kad sam ja, čak kad sam primila islam, kad sam se pokrila, meni je bilo lijepo ići u džamiji, klanjati u džematu, jer kad tebi s lijeve i s desne strane stoje neko pored tebe koji ima slične ubeđenja, poglede i vjeru. I to svi svoje sestre. Jer ja mogu svako od nje se obratiti kao sestru. Za mene je toliko bilo tu ispunjen neki osjećaj podrške. Naravno, to je podrška, sad ne govorim da je u svakom slučaju budi sama, Allah uvijek uz tebe. Ali kad uz tebe još, pored tebe, stoje tvoje sestre kojim se ti možeš obratiti, to isto za mene je bilo jedan lijep osjećaj.